Moja čerka je punoljetna šerijetski i studentica. Pomaže učenicima i tako dalje, znači davanje instrukcija. Pa je pitanje da li ona može davati instrukcije muškarcima od 15 godina pa nadalje. Znači, Allah najbolje zna, neispravno je. Znači, ako imamo ženu koja daje instrukcije, ona treba da daje instrukcije ženskoj djeci. Muškoj djeci treba da daje i muškim studentima instrukcije muškarac. Tako da, odgovor znači, neispravno je da se studentica osamljuje sa muškarcima s ciljem davanja instrukcija. Neispravno je da se studentica žensko osamljuje sa muškarcima, studentima, kako bi im davala instrukcije. Žena, znači žensko, studentica, treba da daje instrukcije ženskoj djeci, muško treba da daje instrukcije muškoj djeci.